snimit. Evo, kao što vidite, nakon što smo jučer tražili Božidara Kalmetu u sjedištu županijskog HDZ-a, vrata su zaključena. U sjedište HDZ-a u Zadru, Kalmetine urede, više se ne može ući. Nakon što smo jučer tražili, nakon što smo tajnice tražili sastanak s Kalmetom i nakon što smo taj prilog snimili, kako tražimo Kalmetu, veliki HDZ-ov zadarski moćnik, čovjek koji je na čelu onog što se naziva Kalmetinom mafijom, čovjek koji je ovdje gospodar svega što možete zamisliti, dakle koji kontrolira sve institucije, od porezne uprave, policije, od državnog odvjetništva, pa do organiziranog kriminala, do mafijaških grupa, grupica i klanova, čovjek se boji dvojice novinara toliko da su vrata HDZ-a zaključana. Znači, niko ne može ući. Mi tražimo Kalmetu po gradu, sačekujemo ih po gradu, jer drugačije ne možemo dobiti informacije koje želimo dobiti. Dakle, nemoguće je dobiti od Kalmete informacije o pogodovanju u određenim građevinskim projektima, na koji način se, recimo, preko ovog ureda. Ovdje je ured, ovdje je zapravo sjedište svega. Ovdje, iza ovih vrata, a ne tamo u gradskom vijeću, ne u županijskom poglavarstvu, ovdje, iza ovih vrata, u Kalmetinoj štakorskoj rupi, odlučuje se o svemu. O tome koga će porezna uprava reketarit, na koji način će porezna uprava nekog reketarit, zato što je Kalmetinoj mafiji neka nekretnina interesantna. Ovdje se odlučuje o tome koja će se zemljišta, koje će se nekretnine u Zadru proglasiti, urbanizirati kao visoko vrijedne poslovno-stambene zone, a koja neće. Ovo je, mogli bismo reći, glavna korupcijska točka u Zadru i Zadarskoj županiji. Ali i šire. Ovdje je sjedište HDZ-ovog mafijaškog krila. Sjedište Kalmetine mafije. I od svega toga, kao što vidite, oni se boje dvije stvari. Novinarskih pitanja i novinarske kamere. Od toga, kao što vidite, se zaključavaju. Moćna vladajuća stranka. Moćna Kalmetina mafija zaključana u svojoj štakorskoj rupi.